gdje ti imaš, na primjer, gdje ti imaš, možda kupiš za marki, pa će gledati onaki da miriši ovako. Pa gdje? Ne, nije u svijetu. Koliko komada dobiješ? U 20. Za marku i pu. Za marku? Bilo je za marku, sad marka i pu. 20 komada. 20 komada, pa to je džaba. Znači, 5 pfeniga, jedna cigareta, pa ko će moći za 5 pfeniga? Kaj ne volio u Bosni, ma valjao, najbolji. Jel te razumiješ možda? Kad sve ti trčunaš, eto i to sad, da uvijek sam je napomenuo da ti to ispričaš. Bravo, ja. Kaj ne volio, ma kako ne volio, najbolji. Ovdje najjeftiniji život, boja, a najzdraviji je, Boga ti, najbolje jedeš. Pa ljudi su nezadovoljni, ja sam zadovoljni, eto, vidiš gdje živim.